Ja bih na kraju ove svečanosti otvaranja ovih 11 km dionice autoceste A11 od Zagreba do Siska, to jest od Lekenika do Siska, rekao samo da su svi naši prijatelji ovdje na Banovini konačno dočekali projekt najveći, najvažniji u političkom, gospodarskom, prometnom i u razvojnom smislu, ključ revitalizacije Sisačko-moslavačke županije i cijele Banovine. I zato sam zaista sretan da smo veliku nesreću koja je zadesila ovaj kraj 2020. godine, petrinjski potres, iskoristili da se dovrši ovaj projekt koji traje predugo, osobito s aspekta onih koji žive ovdje, ali je njegovo okončanje u biti vrlo jednostavna poruka. Sisak je praktički danas u Zagrebu. Brzina kojom se u budućnosti sada može doći do glavnog grada je toliko kratka, toliko je taj vremenski rok skraćen, toliko će vaša povezanost sa glavnim gradom i sa centrom gospodarskih aktivnosti Hrvatske biti značajnija, da će siguran sam pridonijeti i gospodarskom razvoju i demografskoj revitalizaciji Sisačko-moslavačke županije, koja realno gledajući od velikog industrijskog središta u bivšoj državi doživjela velike probleme i lomove tranzicije. Tu prije svega mislim na ogromne velike gospodarske subjekte, lomove u pogledu agresije velikosrpskog Miloševićevog režima za vrijeme Domovinskog rata, lomove u pogledu depopulacije i još sada ovaj razorni potres. Kada sve to skupa zajedno doživi jedna sredina, onda ovakav projekt revitalizacije, ovakav projekt koji ide usporedo sa ogromnim ulaganjem u postpotresnoj obnovi, evo Branko je neki dan na izvješću na vladi kazao da smo došli do milijardu i otprilike 300 milijuna eura do sada apsorbiranih i potrošenih za obnovu Petrinje i drugih gradova koji su stradali u potresu, onda to govori o privrženosti i političkoj volji vlade Republike Hrvatske da pomogne upravo ovu županiju. Mi smo napravili iskorak i sa izmjenom gospodarskom kartom potpora, koja je Sisačko-moslavačku županiju digla za određeni postotni dio i više nego druge županije. Time je učinili najatraktivnijom županijom za ulaganja, kada je riječ o gospodarskim subjektima koji žele svoje poslovne planove i projekte realizirati u Hrvatskoj, a ovakvom prometnom poveznicom, željezničkom povezanošću, blizinom zračne luke, autocestom koja je dovršena, stvoreni su svi preduvjeti za investicije kakve do sada nismo imali prigode vidjeti ovdje u Sisačko-moslavačkoj županiji. Zahvaljujem se Hrvatskim autocestama, drago mi je da je ovo projekt prvi kojeg ste u potpunosti financirali vlastitim sredstvima. Zahvaljujem se Kolasu i Geotehnici koji su napravili napore da dođemo u ovu fazu da se autocesta konačno dovrši. Zahvaljujem i doprinosu Hrvatskih cesta na dionici koja spaja sam Sisak sa autocestama. Očekujem da u idućoj godini krene i ta projektna dokumentacija, natječaj i sve što je potrebno kako bi se i Petrinja na čvoru Žažina spojila na ovu autocestu. Važno nam je da i Petrinja dobije svoj razvojni zamah kao što ga sada svakodnevno dobiva u pogledu obnove, a stoga smo danas i simbolično odlučili u Petrinskoj munjari organizirati i sjednicu gospodarskog i socijalnog vijeća, čime šaljemo poruku integracije ovoga dijela Hrvatske u naše aktivnosti vlade, ali i naših socijalnih partnera. A jednako tako i ovaj predstojeći dio spajanja A11 sa Sarajevskom ulicom, odnosno cestom, koja je praktički ovaj pravac iz središta Zagreba prema Banovini. S te strane, iskrene čestitke svima, zahvala svima, drago mi je da smo došli do još jednog okončanja velikoga cestovnog projekta, sada je taj niz postignuća u izgradnji suvremene cestovne infrastrukture u našim mandatima zaista pozamašan i impresivan. Sve ovo što je najavio potpredsjednik Butković nastavlja se na našu politiku uvrštavanja Hrvatske na transeuropske prometne mreže. Podsjećam da smo uz Njemačku jedina država koja je na 4 transeuropska prometna koridora, i mediteranski koridor i koridor
Baltik, Jadran i Rajna, Dunav i istočni Mediteran, zapadni Balkan. Dakle, imamo sve preduvjete da se na temelju takvih pravnih podloga u strateškim europskim dokumentima dođe u poziciju za financiranje tih projekata, bilo da su cestovni ili željeznički, iz različitih izvora europskih sredstava, bili oni iz proračuna Europske unije ili iz europskih financijskih institucija. Danas je posebno bitno da ovaj treći mandat, nakon što ćemo za koji mjesec završiti koridor 5C u potpunosti na teritoriju Hrvatske, to je spojiti Beli Manastir sa Mađarskom, da se okrenemo dovršetku ovih brzih cesta koje će na mrežu autocesta spojiti županijska središta poput Virovitice, poput Požege, poput Koprivnice, Bjelovara i time dati jednake šanse za razvoj i tim županijama, unaprijediti povezanost sjevera Hrvatske i Čakovca i Varaždina i Varaždina, Ivanca i Krapine i naravno riješiti najvažnije strateško cestovno pitanje, a to je riješiti prometne probleme u okolici drugog najvećeg grada u Hrvatskoj, to je Split, i praktički riješiti pravac nakon probijanja tunela Kozija koji, koliko ja vidim, ide jako brzo do zračne luke Resnik sa Omišem i to na način da rasteretimo gužve koje realno gledajući opterećuju naše ljude dole u Splitu i okolici, ne samo u vrijeme turističke sezone što je osobito vidljivo, nego inače. I naravno, da ne bi Branko mislio da sam ga zaboravio, riješiti puni profil autoceste do Dubrovnika.